Šta biste savjetovali danas jednom mladom čovjeku, mladom muškarcu koji ulazi u brak, osniva obitelj, kako se boriti protiv toga sve? Kakav on mora biti? Mogli bi imati podcast na ovu temu, ali ukratko, ja bih rekao prvo ono što je Aristotel govorio, transcendentni treći, the transcendental third. Znači stavi Isusa. Aristotel jadan nije znao za Isusa, nije on kriv za to. Ali Aristotel je znao da između dvije osobe mora nešto biti jače što će ih povezati. I to je dobro rekao. Samo on nije znao za Isusa. Stavi Isusa u središtu. Znači Isus Krist stavi u središtu tvog braka. Drugo, ti si sakramentalno vezan u svoju ženu, provedi vrijeme s njom, ona mora biti na prvom mjestu. Ja letim puno, zanimljivo uvijek kad letim i kad stewardesa daje upute, a u slučaju gubljenja tlaka pada ona maska i tako, uvijek kažu prvo stavi na sebe, ona tek na dijete. Okay? Znači, jer instinkt je, idem prvo staviti na djetetu, jel? Što je normalno, jel? Ali zanimljivo oni kažu prvo na sebe, jer ne možeš sebe, ako ti sebi nisi riješio, ona ne možeš ni dijete. Znači, provedi vrijeme sa svojom ženom, odnosno sa mužem. On ili ona mora biti na prvom mjestu. Okay? Broj 3, provesti vrijeme sa djecom. Okay? Jedan kršćanski muž, slušao sam njegovo svjedočanstvo, on provodi pola sata sa svakim djetetom svaki dan. Okay? Krist u središtu, radi, usudim se sad reći u zadnje vrijeme kupite zemlju, budi neovisan i koliko je god moguće nemoj raditi za državu, radi za sebe.